Zatvorite oči. Zamislite prekrasnu scenu u prirodi. Vizualizirajte i zamislite sebe kako se smijete, kako ste sretni, radosni, puni ljubavi i u miru sa sobom i sa svijetom. Razgledajte tu scenu prirode i uživajte u bojama, mirisima, zvukovima i u osjećaju sklada s prirodom. Vidite leptire kako lete zrakom, ptice kako pjevaju na nebu. Osjećate nježni povjetarac kako prolazi kroz vašu kosu, kako vas miluje i voli. Vanjska temperatura je upravo kakva treba da bude. Sunčeve zrake nježno dodiruju vašu kožu, zagrijavaju vas i podsjećaju na unutarnje sunce, na unutarnju svjetlost koja gori u vama. Duboko udahnite, a zatim izdahnite. Zrak je kristalno čist i ispunjen svjetlošću i prisutnošću Božjom. Vi udišete Boga. To je tako sveto. Vi se osjećate tako dobro. Duboko udahnite, a zatim izdahnite. Osjetite kako je dobar osjećaj biti u ovom unutarnjem raju i nebu. Dok hodate naokolo po travi i gledate ljepotu koja je oko vas, vidite planine, bujnu zelenu travu i najljepše cvjetove koje ste ikada vidjeli u životu. Nebo je tamno modro, nagovještava čuda i čudesa koja čekaju na vas. Duboko udahnite, a zatim izdahnite. Dok gledate okolo i natapate se ljepotom, veličanstvenosti i slavom ovog svetog unutarnjeg prostora, Bog se pojavljuje ispred vas i stavlja zlatno jaje zaštite oko vas. Bog vam objašnjava kako je ovo zlatno jaje Božje, koje izgleda poput zlatnog mjehura zaštite. Prvi simbol da je Bog uvijek s vama i da vi živite i krećete se i sadržite svoje biće unutar prisutnosti Božje. Zatim vam Bog objašnjava kako je to zlatno jaje ili zlatni mjehur zaštite polupropusno. Ono zadržava vani svu negativnost koja dolazi od drugih ljudi, vanjskih događaja i svijeta. I također zadržava vani svu negativnost koja dolazi od vas u formi negativnih misli,
negativnih osjećaja, iskušenja, loših navika, ovisnosti i tako dalje. Vidite, osjetite i vizualizujte kako sva negativna energija, kako sve negativne misli, osjećaji, riječi, djela koje dolaze do vanjskog svijeta samo se odbijaju od zlatnog jajeta i zlatnog mjehura poput vode niz pačija leđa. Osjetite i vizualizujte a sada vidite, osjetite i vizualizujte kako sva negativnost koja dolazi iz nas također se odbija od zlatnog jaje i mjehur kao od gumeni jastuk. Stoga vas sada zlatno jaje, zlatni mjehur Božiji, štiti od sve negativnosti na svim razinama, izvana i iznutra. Sada ste potpuno sigurni, zaštićeni i nepovrijedivi na svim razinama vašeg bića. Vidite, osjetite i vizualizujte kako sva negativna energija, kako sve negativne misli, osjećaji, riječi, djela koje dolaze do vanjskog svijeta samo se odbijaju od zlatnog jajeta i zlatnog mjehura poput vode niz pačija leđa. Osjetite i vizualizujte duboko udahnite, a zatim izdahnite. Osjećajući se potpuno zaštićeni, sigurni i u unutarnjem miru, zahvalite Bogu na ovom daru. Vratite se putem kroz travu i natrag u svoj svijet.